energetska ovisnost Republike Hrvatske i situacija u kojoj se nalazi Republika Hrvatska i jedan ogroman pritisak koji pritišće svakog hrvatskog građanina, ali i svakog hrvatskog poduzetnika i obrtnika. O čemu pričam, kako bi jasnije dočarao, jeste jedna situacija s kojom se suočavaju poduzeća u Republici Hrvatskoj, obrtnici, gospodarstvenici, a to je da su im cijene plina kao ključnog energenta, kad se komparira prošla godina, veća za 300 do 400% u odnosu na mjesece tijekom istog perioda, naravno, prošle godine. Ono što držim ključno da je potrebno istaknuti, da je potrebno reći, da nažalost Hrvatska dugo, dugo već godina ne vodi suverenističku politiku, da je Hrvatska jedna bogata zemlja čijim, nažalost, bogatstvima i resursima upravljaju drugi i drugi imaju koristi od toga, dok, nažalost, naši vodeći političari, tajkuni, vrlo rijetko zbog svojih nečasnih radnji, koruptivnih radnji, završavaju u zatvorima, a doći istodobno potpisuju ugovore i prodaju to nacionalno bogatstvo u bescjenje. Da bi malo bilo jasno o čemu se radi, spomenut ću samo se nekoliko stvari. Jedna od njih je svakako, sjećate se svi priče ministra Tomislava Ćorića i aktualne vlade o LNG terminalu na Krku, projektu u koji je Hrvatska uložila preko milijarde kuna, koji je slavodobitno najavljivan kao strateški projekt koji će eto diversificirati distributivne kanale za dotok plina, osigurati dostatne i različite izvore i učiniti Hrvatsku sigurnu iz aspekta količina i cijena toga plina. To je bilo prije 3 godine. Nažalost, danas vidimo da od te priče nema ništa i da je to bila jedna isprazna marketinška priča, nazovimo je demagogijom. Jednako kako je bila i priča od Badnjaka 2016. godine, kada je premijer Andrej Plenković slavodobitno najavio kako će vratiti INA-u u okrilje Hrvatske države, kako će se potruditi da njegova vlada i to, pazite, bez dodatnog javnog zaduženja će otkupiti dionice MOL-a, INA-ine dionice, odnosno udjele u INA-i od tvrtke MOL i vratiti zapravo tu stratešku i tvrtku i, rekao bih čak, jednu granu industrije u okrilje matične države.